Hercegovački bećarac, pjesma monoštorskih šokica, bunjevačka pošalica ili stihovi ispisani rukom Dalmatinke imaju nešto zajedničko – ikavicu. Govor je to koji koriste mnoge hrvatske subetničke skupine, a jednom godišnje sve to čuje se na večeri ikavice u Stanišiću. Uz rič i pismu čuli su se i tradicijski instrumenti. Ima bećarac i u Hercegovini, i u Slavoniji, i u Lici, i u Gorskom Kotaru, i u Ravnim Kotarima. Taj je najsličniji nama. Pa večeras smo pripremili jedan dio mali sa guslama, jedan šaljivi dio. Ganga, naravno, to je himna Hercegovine. I još jedan mali bećarac, gostoprimstvo. I to je to. Ljubaznost, srdačnost, profesionalnost. Pa predstavit ćemo se sa našim tradicionalnim glazbalom dvojnice, čurlika i usna harmonika cintara, što je prihvaćeno u našem kraju i najstarije glazbalo imamo, to je kod pastira još kako je nastalo, čurlika. Kao i prošle godine i ove godine, gost večeri ikavice bila je udruga Solinjani iz Solina. Večeras se predstavljamo sa našim delicijama. Ovdje vidite i na stolu s našim delicijama, našim domaćim delicijama koji smo priredili za goste ove manifestacije. Imamo naš krokanat, imamo naš pandulat, ružice, mandulat, breskvice, breznice, hroštule, pržene bajame. Uvijek nalazimo poveznice i u drugim dijelovima kako lijepe naše, tako smo radili prezentaciju u našim gradovima, ali tako i u inozemstvu. Tako da evo, Stanišić je samo jedan od mogućnosti i jedna od lokacija na kojima se prezentiramo. Večer ikavice organizirana je po 13. puta. Ivan Karan, predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Vladimir Nazor iz Stanišića, kaže da mu je prije 13 godina ideja bila, osim bunjevačke i šokačke ikavice, pokazati i na ovim prostorima i ikavicu drugih hrvatskih subetničkih skupina. A o nama Hrvatima, Dalmatincima kojih ima u Vojvodini i Hercegovicima, ne znaju bukvalno ništa. I odlučio sam da prikažemo i te dvije, a nakon toga i ličku, to nam je bilo ipak malo teže da uspostavimo kontakte. Jedino što nam je neostvareno, a to je da prikažemo bosansku ikavicu, jer ikavica se u Bosni govorila, 75% je bila ikavačka do konca 17. stoljeća. I onda se to polako smanjivalo pod utjecajem i ekavice i ekavice. Dobrog raspoloženja nije manjkalo. Bez obzira veselili se Bunjevci, Šokci, Hercegovci ili Dalmatinci.